Nakon 10 godina pauze, u Tuzli je ponovo organizovan sajam knjige. Više od 20 izdavača, pretežno iz naše zemlje, na sajmu knjige će predstaviti svoja nova, ali i sva ostala izdanja. Organizovano je i više od 40 pojedinačnih promocija književnih dijela u Združenje sa autorima, kazao je Haris Dedić iz Udruženja građana Aktivus, koji je organizator sajma knjiga u Tuzli. Osim tih 20 izdavačkih kuća, svaka od tih izdavačkih kuća na svom štandu imat će promociju svojih najnovih, ali nešto malo starijih izdanja. A osim toga mi smo odredili neke 40 izdanja koja će posebno promovirati, znači svakog dana otprilike po 10 izdanja, 10 književnika u našim promotivnim aktivnostima, gdje će posjetitelji sajma imati priliku da se druže sa književnicima, da ih pitaju kako nastaju, kako traje proces pisanja književnog djela i sve ono što ih zanima. Na štandovima izdavača bogata ponuda različitih žanrova. Među 20 izdavačkih kuća u Tuzli predstavio se i Almir Šehalić, predsjednik zajednice izdavača Bosne i Hercegovine. Nas 11 izdavača iz čitave BiH smo na poziv organizatora došli na prvi nakon 10 godina sajam knjiga u Tuzli. Prvi dojam još od juče da je sajam jako dobro organizovan, da je medijski jako dobro pokriven. I evo juče smo paralelno sa ovim izlažemo i na sajmu prirode u Tešnju, a prije 3 dana smo završili sa sajmom knjiga u Banja Luci. Na svim mjestima nas pitaju šta se dešava u Tuzli. Još jedan od književnika koji je učestvovao na sajmu knjige u Tuzli je i Fahrudin Sinanović, književnik iz Kalesije. Drago mi je da se u Tuzlu vratio sajam, jer i Tuzla i Tuzlanski kanton zaslužuju da imaju veliki sajam knjige. Nema ljepšeg ugođaja nego biti okružen dobrim ljudima i dobrim knjigama. Ovo je prilika i da se porazgovara sa pisima, mnogi su prisutni ovdje. Mnoštvo mališana je sa svojim učiteljima posjetilo prvi dan sajma knjige. Jedna od škola koja je organizovano došla na sajam je i Katolički školski centar Sveti Franjo Tuzla. Učiteljica drugog razreda u ovoj školi, Sanja Tomić, kazala je da su na sajam poveli mališane koji su tek naučili čitati kako bi od malih nogu ojačali njihovu ljubav prema pisanoj riječi. Obzirom da je sajam knjige u našem gradu nakon 10 godina, mi smo jako sretni što su organizatori imali odličan poziv s roditeljima na sajam. Odlučili smo danas da đaci koji tek znaju slova i počinju svoje prve avanture čitalačke dođu prvi put s učiteljicom na sajam. I evo, radujemo se da se sajam otvori i da vidimo kakve nas sve čarolije književne čekaju unutra. Eto, dođite i vi. Ovdje ćemo da gledamo razne knjige i razgledavat ćemo ovdje ovaj sajam. A voliš li ti knjige i sve povijem? Da. Došla sam ovdje na sajam knjiga sa svojom učiteljicom i sa svojim razredom. Idem u školu, Katolički školski centar. Ovdje sam došla da pogledam neke knjige i sve povijem. Posebno je zanimljiv i book market na kojem će svaki dan od 12 do 19 sati posjetioci moći da kupe, prodaju ili razmijene svoje stare knjige, stripove ili LP ploče. Sajam knjige u Tuzli održava se od 26. do 29. septembra u Hrvatskom kulturnom centru Sveti Franjo. Radno vrijeme sajma je svaki dan od 11 do 20 sati, a ulaz je besplatan.